blagoslov. Neka te u životu prati zagovor blažene Djevice Marije i blagoslov svemogućega Boga, Oca, Sina i Duha Svetoga. Amen. Formirat ćemo procesiju. Na čelu procesije su križ, kamionica, ministranti, zatim ide zbor, vjerni Božji narod, zatim svećenici i mladomisnici. Ostavite u procesiji. U procesiji
O Isuse vječni i veliki svećeniče, zaštiti Don Mario u svome svetom srcu, da mu nitko ne može nauditi. Očuvaj neokrnane njegove posvećene ruke, koje dodiruju svakodnevno tvoje presveto tijelo. Čuvaj čiste njegove usne, koje se crvene od tvoje predragocjene krvi. Sačuvaj čisto od svega zemaljskoga njegovo srce, označeno uzvišenim pečatom Tvoga slavnog svećeništva. Neka raste u ljubavi i vjernosti prema Tebi i štiti ga od zaraze ovoga svijeta. Daj mu snagu pretvorbe nad kruhom i vinom i snagu pretvorbe nad srcima. Blagoslovi njegov rad bogatim plodovima i daruj mu jednu krunu vječnog života. Amen. Dragi blagomisliče Mario, Bog te blagoslovio. I Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Draga braćo i sestre, vjerujem da je svatko od nas na ovo euharistijsko slavlje došao srcem punim radosti, srcem punim zahvalnosti. Zahvalni smo Trojedinom Bogu što nas je okupio, što možemo po prvi puta slaviti mladu misu u ovoj našoj župi. Ali kada se sjetimo da smo slabi i grešni, možda ta radost biva sve manja i manja. No to nas ne treba spriječiti da dođemo pred Boga onakvi kakvi jesmo i zatražimo milost oproštenja. Ispovjedam se. O
tebe velikim grijehom. Zato molim blaženu Mariju, vas da djevicu, sve i svete i vas braćo, da se molite za nas, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Gospodine, Bože, njaga će Boži svi.
Molimo se. Bože, Ti si u srcu blažene Djevice Marije pripravio dostojan stan Duha Svetoga. Daj milostivo da njezinim zagovorom i mi zavrijedimo biti hramom Tvoje slave. O Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige proroka Jeremije. U dane Jošine dođe mi riječ Gospodina. Prije nego što te oblikovah u majčino jutrobi, ja te znadoh. Prije nego što iz krila majčina izađe, ja te posvetih. Za proroka narodima postavih te. A ja reko, ah, Gospodine Bože, gle, ja ne umijem govoriti, dijete sam. A Gospodin mi odvrati, ne govori, dijete sam, već idi onima kojima te šaljem i reci sve ono što ću ti narediti. Ne boj ih se, jer ja sam s tobom da te izbavim. Riječ je Gospodnja. I tada Gospodin pruži ruku, dotače se usta mojih i reče, evo, u usta tvoja stavljam riječi svoje. Riječ Gospodnja. Duša moja, Gospod.
Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Rimljanima. Znamo pak da Bog u svemu na dobro surađuje s onima koji ga ljube, s onima koji su odlukom njegovom pozvani, jer koje predvidje te i predodredi da budu suobličeni slici sina njegova, te da on bude prvorođenac među mnogom braćom. Koje pak predodredi te i pozva, koje pozva te i opravda, koje opravda te i proslavi. Što ćemo dakle na to reći? Ako je Bog za nas, tko će protiv nas? Da on ni svojega sina nije poštedio, nego ga je za sve nas predao. Kako nam onda s njime neće sve darovati? Tko će optužiti izabranike Božje? Bog opravdava. Tko će osuditi? Krist Isus umrije što više i uskrsno. On je iz desna Bogu. On se baš zauzima za nas. Tko će nas rastaviti od ljubavi Kristove? Nevolja, tjeskoba, progonstvo, glad, golotinja, pogibao, mač. Kao što je pisano, poradi tebe ubijaju nas dan za danom i mi smo im ko ovce za klanje. U svemu tome nadmoćno pobjeđujemo po onome koji nas uzljubi. Uvjeren sam doista, ni smrt, ni život, ni anđeli, ni vlasti, ni sadašnjost, ni budućnost, ni sile, ni dubina, ni visina, ni koji drugi stvor neće nas moći rastaviti od ljubavi Božje u Kristu Isusu, Gospodinu naše. Riječ Gospodnja. S vama. Čitanje svetog evanđelja po Luki. U ono vrijeme dvojica su učenika putovala u selo koje se zove Emaus, udaljeno od Jeruzalema 60 stadija. Razgovarahu međusobno o svemu što se dogodilo. I dok su tako razgovarali i raspravljali, približi im se Isus i pođe s njima. Ali prepoznati ga bijaše uskraćeno njihovim očima. On ih upita, što to putem pretresate među sobom? Oni se snuždeni zaustave, te mu jedan od njih, imenom Kleofa, odgovori. Zar si ti jedini stranac u Jeruzalemu, te ne znaš što se u njemu dogodilo ovih dana? A on će, što to? Odgovore mu, pa ono s Isusom Nazarećaninom, koji bijaše prorok, sila na djelu i na riječi, pred Bogom i svim narodom. Kako su ga glavari svećenički i vijećnici naši predali da bude osuđen na smrt, te ga razapeli.
a mi se nadasmo da je on onaj koji ima otkupiti Izraela. Ali osim svega toga, ovo je treći dan što se to dogodilo, a zbuniše nas i žene neke od naših. U praskozorje bijahu na grobu, ali nisu našle njegova tijela, pa dođoše te rekoše da su im se ukazali anđeli koji su rekli da je on živ. Odoše na to i neki naši na grob i nađoše kako žene rekoše, ali njega ne vidješe. A on će im, obezumni iz srca spora, da vjerujete što god su proroci navijestili. Nije li trebalo da Krist sve to pretrpi te uđe u svoju slavu? Počevši tada od Mojsija i svih proroka, protumači im što u svim pismima ima o njemu. U to se približe selu kamo su išli, a on kao da htjede dalje. No oni navaljivahu, ostani s nama, jer zamalo će večer i dan je na izmaku. I uniđe da ostane s njima. Dok bijašu s njima za stolom, uze kruh, izreče blagoslov, pa razlomi te im davaše. U to im se otvore oči te ga prepoznaše, a on im iščeznu s očiju. Tada rekoše jedan drugome, nije li gorilo srce u nama dok nam je putem govorio, dok nam je otkrivao pisma? U isti se čas digoše i vratiše u Jeruzalem. Nađoše okupljenu jedanestoricu i one koji bijahu s njima. Oni im rekoše, doista uskrsnu gospodin i ukaza se Šimun. Na to oni pripovjede ono s puta i kako ga prepoznaše u lomljenju kruha. Riječ gospodnja. Mario, dragi roditelji, sestre s obiteljima, brate, bake i rodbino našega mladomisnika, draga braćo i sestre, govoreći o svom iskustvu kao mladoga svećenika, sveti Ivan Pavao II. Ističe kako je, gledajući mlade, naučio se ljubiti ljudsku ljubav. Ljubiti ljudsku ljubav. Ali i da je vidio kako je potrebno mlade naučiti ljubiti. Zato je jedna od temeljnih tema njegovog svećeničkog života bila upravo ljubav. Na tu temu je usmjerio svoje svećeništvo, svoje propovjedanje, svoju službu ispovjednika, svoje pisanje knjiga. Mladi svećenik, zaljubljenik u ljudsku ljubav i učitelj ljubavi. Zašto je tema ljubavi bila tako važna za ovoga svetog papu? I zašto baš počinjemo naše razmišljanje o svećeništvu s ovim njegovim iskustvom kao mladog svećenika? Odgovor možemo naći opet u riječima svetoga Ivana Pavla II., koji na početcima svoje papinske službe piše ovako. Čovjek ne može živjeti bez ljubavi. Sam po sebi on ostaje neshvatljivo biće. Život mu je lišen smisla ako mu se ne objavi ljubav. Ako se ne sretne s ljubavlju, ako je ne iskusi i ne usvoji, ako u njoj živo ne sudjeluje. Ove papine riječi odnose se na svakoga čovjeka, pa tako i na svećenika. Svećenik ne može živjeti bez ljubavi. Bez nje ostaje samom sebi nerazumljiv. Njegov život ostaje bez smisla ako mu se ljubav ne objavi. Zato svećenički poziv o kojem danas razmišljamo nije poziv na odricanje od iskustva ljubavi, na žrtvu od ljubavi. Ne. Biti svećenik poziv je na ljubav jednako kao što je poziv na ljubav i brak i redovnički život.
Jedina je razlika u tome što svaki od ovih poziva ima drugačiji način ostvarenja toga istog poziva na ljubav. Svećenik, dok sam prima ljubav i uči što znači ljubiti, pozvan je i druge učiti istinskoj ljubavi, biti učitelj ljubavi. I na taj način shvaćamo da ovo slavlje mlade mise nije samo dar za našega mladomisnika i njegovu obitelj, nego dar cijeloj župi, cijeloj vašoj Zadarskoj nadbiskupiji i na kraju cijeloj crkvi. Jer upravo zato, jer je pozvan biti učitelj ljubavi, svećenik je dar svakom vjerniku, svakom čovjeku. Jer svatko u sebi osjeća neuništivu želju da bude ljubljen i ljubi i ima potrebu da ga netko nauči primati i davati ljubav. Svećenik je dakle onaj koji prvi sam uči ljubiti u Božjoj školi, primajući njegovu ljubav, i koji onda druge poučava ljubiti u toj istoj Božjoj školi ljubavi. Zato pogledajmo prvo u svjetlu riječi Božje koju smo čuli, kakvom je ljubavlju ljubljen svaki svećenik, pa tako i ti, dragi Mario. Kaže prorok Jeremija u prvom čitanju: prije nego što te oblikovah u majčinoj utrobi, ja te znadoh. Prije nego što iz krila majčina izađe, ja te posvetih. Za proroka svim narodima postavih te. Biti svećenik nije dakle plod ljudskog izbora. Ne. Svećenički poziv je plod Božje ljubavi koja je sebi nekoga od vječnosti izabrala. Prije nego što je i oblikovan u majčinoj utrobi, da bude samo Božji. Svećenik je ljubljen od Boga osobnom ljubavlju od vječnosti. Svaki svećenik po imenu bio je zato prisutan u Isusovom srcu u onoj noći kada je Isus molio prije nego što je sebi pozvao 12 apostola, kako izvještava Evanđelje. U toj Isusovoj molitvi bio si prisutan i ti, dragi Mario. Biti svjestan da te je Bog osobno pozvao i da si ti samo odgovorio na njegov poziv, temelj je tvoga svećeničkog života. Jer kada vidiš sve svoje nedostatke i grijehe, sve svoje izdaje i zatajenja Gospodina, znaćeš da ipak možeš ponovno ustati i ići dalje, jer On te je znao kada te je pozvao. Znao je sve što nosiš u svome srcu, i dobro i zlo. I poklonio ti je svoje povjerenje. I On nikada ne opoziva svoje darove. On ostaje vjeran, On ljubi vjerno do smrti na križu. Zato i ti možeš uskliknuti zajedno sa svetim Pavlom: tko će me rastaviti od ljubavi Kristove? Zar bilo kakva nevolja, bilo kakvo razočarenje, bilo kakva nepravda, bilo kakav moj grijeh? Uvjeren sam doista da me nitko i ništa, pa čak ni ja sam, ni moje slabosti i ni moji grijesi, neće moći rastaviti od ljubavi Božje u Kristu Isusu, Gospodinu mojemu. No, to što je svećenik osobno od Boga pozvan, ne znači da je sam pozvan, da je osamljen u svome pozivu. Sjetimo se, Isus zove prve učenike zajedno, Petra i Andriju, pa onda Jakova i Ivana. Zatim kada ih šalje, šalje ih po dvojicu da namještaju Božje kraljevstvo. I čuli smo danas u Evanđelju, na putu u Emaus dvojica su Isusovih učenika zajedno. Svećenički poziv zato je uvijek i poziv s nekim, s drugima u zajedništu. Biti osobno pozvan zajedno s drugim, koji je isto tako osobno pozvan, znak je Božje ljubavi za svećenika. Jer na taj način Gospodin daje svećeniku braću i prijatelje, svećenike s kojima može zajedno hoditi. Imati svećenike prijatelje,
osobito je važno u trenucima kada dođu životna razočarenja, kada se snovi sruše, kada izgleda da je sve izgubljeno, kada je svećenik pritisnut težinom vlastite nedostojnosti i griješnosti. Imati tada prijatelja, svećenika, s kojim možeš podijeliti ono što nosiš u srcu, skinuti masku i biti to što jesi, istinski je Božji dar. U takvim prijateljstvima prisutan je sam Gospodin, koji čini istu stvar koju je učinio s učenicima na putu u Emaus. I oni bježe iz Jeruzalema, razočarani su sa svime što se dogodilo i razgovaraju zajedno o tome razočarenju. Tada im on, Isus, dolazi i čini da srce u njima gori. Po prijateljskom zajedništvu i razgovoru, u tom trenutku razočarenja, dolazi im sam Gospodin. Jedna priča iz života pustinskih otaca kaže: dva prijatelja monaha jednog dana odu na tržnicu kako bi prodali košare i prostirke koje su ispleli od palminog lišća. Obavljaju svoje male poslove, zatim se razdvajaju, dogovore sastanak sat vremena prije zalaska sunca na gradskim vratima, da se zajedno vrate u samostan. U dogovoreno vrijeme prvi monah je na vratima i čeka svog prijatelja. Drugi monah dolazi, prilazi i tiho kaže: brate, neću se vratiti s tobom u samostan. Prvi monah zaprepašten pita: ali zašto? Što ti se dogodilo? Reče drugi monah: zato što sam dok smo bili razvojeni pao u grijeh s jednom ženom. Nisam više dostojan živjeti u samostanu sa svecima. Tada se prvi monah, želeći mu pomoći, pretvori da je i on sagriješio i reče mu: prijatelju, i ja sam pao u isti grijeh. Vratimo se zajedno u samostan, zajedno činimo pokoru, pomažimo jedan drugome da hodimo putem svetaca. Ova priča, kao iskustvo dvojice na putu u Emaus, govori o spasonosnim prijateljstvima, prijateljstvima po kojima nas Bog spašava da nastavimo ići putem svetosti. Dragi Mario, ni tebe Gospodin zato ne ostavlja sama u tvome pozivu. Dao ti je i davat će ti spasonosna prijateljstva po kojima ćeš moći hrabro ići putem svoga poziva. I u tim prijateljstvima nekada ćeš ti biti onaj koji je potreban ohrabrenja i prijateljske blizine, a nekada ćeš i sam biti onaj koji ćeš svojim prijateljima pomagati ostati vjernima njihovom svećeničkom pozivu. Sve ovo o čemu smo do sada razmišljali, dakle, Gospodinova osobna ljubav i dar prijateljstva u svećeničkom pozivu, imaju samo jedan cilj: dovesti svećenika u intimnost s Bogom. Gledajući u toliku Božju ljubav za njegov život, svećenik je potaknut shvatiti da je samo Bog onaj koji može boraviti u intimnosti njegova srca. To je ona intimnost srca u kojoj se za oženjenog muškarca tamo nalazi njegova žena. Samo ona je tamo prisutna, samo s njom ima isključiv odnos, samo s njom dijeli smisao i cilj svoga života i preko nje ljubi samoga Boga. A za svećenika u toj intimnosti nalazi se sami Gospodin. Samo Gospodin može i smije biti osoba broj jedan u životu svećenika. Samo Gospodin može biti tražen iznad svega i ljubljen iznad svega. Samo odnos s Gospodinom može određivati život jednog svećenika i samo na Gospodina svećenik smije biti navezan, a sa svima ostalima povezan. Intimnost na koju Gospodin poziva svećenika tako je velika da po sakramentu svetoga reda svećenik toliko postaje jedno s Gospodinom
da govori u njegovoj, Isusovoj osobi. I zato svećenik u svetoj misi ne kaže ovo je Isusovo, njegovo tijelo i krv, nego kaže ovo je moje tijelo i krv. U ispovjedi ne kaže on te Isus odrješuje od tvojih grijeha, nego kaže ja te odrješujem od tvojih grijeha. Svećenikovo ja i Isusovo ja, dakle, postaju jedno. Svećenik govori s Isusovim ja. Tajna je to koju samo vjera može dokučiti i nitko od nas ljudi sam se ne bi usudio tako što učiniti. Samo Bog je mogao dati tu milost pozvanima biti svećenici. Gospodin poziva svećenika da u potpunosti postane dionikom njegova života, jer u tom Isusovom ja, s kojim svećenik slavi svete sakramente, sadržana je cijela Isusova osoba. Osoba onoga koji dođe da dade svima život u izobilju, da nas dovede do punine radosti, da nam pokaže da smo ljubljeni i da možemo ljubiti. I tako svećenik, živeći s Gospodinom, nužno postaje i onaj koji dijeli Isusovo poslanje spasenja i posvećenja u ovome svijetu. Nije više samo onaj koji prima ljubav, uči se ljubiti, nego postaje i sam učitelj ljubavi, druge uči ljubiti. Učenik ljubavi postaje i učitelj ljubavi. I time smo došli do onoga što Bog svima nama danas ovdje daruje kroz jednog novog svećenika. Daruje nam učitelja ljubavi. Može se sada roditi pitanje i u tebi, Mario, i u vama, braćo i sestre, ma kako osoba od nepunih 25 godina može biti učitelj ljubavi? Zar to nije malo pretjerano? I sam prorok Jeremija osjećao isto tako da je još mlad i nesposoban za poslanje koje mu je Bog namijenio, pa je rekao, kako smo čuli u prvom čitanju, ah, Gospode, gle, ja ne umijem govoriti, dijete sam. I u tebi može biti isti strah, Mario. Ma kako ću ja sada propovijedati, ispovijedati, druge naučavati? Pa još sam mlad, nisam spreman. I tebi, Jeremiji, zato Gospodin kaže, ne govori, dijete sam, već idi k onima kojima te šaljem i reci sve ono što ću ti narediti. Evo, u usta tvoja stavljam riječi svoje. Ove Gospodinove riječi ohrabruju, jer objavljuju kako svećenik ne treba drugima davati svoju pamet i svoje ideje. Ne treba biti originalan, izmišljati sam lekcije ljubavi koje će drugima davati. Samo treba dobro ponavljati već zadane lekcije od Gospodina. Spomenimo tri važne lekcije ljubavi koje svećenik treba dobro od Gospodina uvijek iznova sam učiti, a onda i druge poučavati. Prva je razgovarati s Bogom, moliti osluškujući Božju riječ. Zadatak je svećenika svakom čovjeku propovijedati tu Božju riječ, tako da svaki čovjek mogne shvatiti, ova riječ koju slušam, Božja je riječ za moj život. Ova Biblija koju čitam, pismo je ljubavi Boga za čovjeka, za mene, od prve do zadnje stranice. Zato sada želim odgovoriti na ovu ljubav, ući u zajedništvo s Bogom koji mi govori. Druga lekcija ljubavi je sebedarje, darovati sebe, učiti se biti dar drugome. Ovu lekciju vjernik prima u svetoj misi kada gleda Božje sebedarje za čovjeka. Bog toliko postaje dar za čovjeka da za njega umire na križu. To sebedarje pokazuje kako su pogrešne lekcije o ljubavi koje nam daje ovaj svijet, u kojima se kaže da je ljubav samo užitak, samo lijep osjećaj i traženje vlastitog ostvarenja. I zato će svećenik na pitanje vjernika, što znači za mene ljubiti ovu ili onu osobu, pokazati na Isusov križ i reći, gledaj u njega raspetoga,
i neka ti on odgovori. Treća velika lekcija ljubavi je oprost, koju učimo kroz sakrament ispovjedi. Naša ljubav za Boga bila bi nemoguća bez njegovog oprosta, jer ga uvijek iznova vrijeđamo svojim grijesima. U svjetlu Božijeg oprosta svećenik uči vjernike kako ni njihove ljubavi, bračne, prijateljske, roditeljske, sinovske, ne mogu živjeti bez primanja i davanja oprosta. Jer oprost je uskrsnuće ljubavi, novi život darovan svakom odnosu. Božja riječ, Božje sebe dalje i Božji oprost svjedoče nam koliko smo ljubljeni. Preko naših riječi, našega sebe darja i našeg oprosta, pozvani smo zato i mi druge ljubiti. Jer najbolji dokaz da si ljubljen je ako i sam možeš ljubiti. Ljubim jer sam ljubljen. Božja ljubav je na kraju jedina stvar koju ljudi od svećenika žele dobiti. Ono što su od mene kao svećenika ljudi tražili bilo je prije svega da ih se sjetim u molitvama i da ih blagoslovim. To ljudi traže od nas svećenika. Traže da pred licem Božim na njih mislimo, njih zagovaramo i da im svojim riječima i djelima budemo odraz toga Božijeg lica. Zato te molim, Mario, uzimaj ozbiljnog srcu ljudske potrebe i probaj koliko je moguće sjećati se ljudi s njihovim imenima u tvojoj molitvi. Neka ti u tom bude uzor sveti Ivan Pavao II, koji je svako jutro prije svete mise čitao nakane za molitvu, koje su mu slali ljudi iz cijeloga svijeta, pa ih onda prikazivao na oltar gospodnji. Velika je ljubav kojom je svećenik od Boga ljubljen i veliko je i ponekad zastrašujuće svećeničko poslanje namještanja Božje ljubavi u svijetu. U zahvalnosti za dar poziva, ali i u potrebi jakosti za povjereno poslanje u svećeniku se rađa molitva. Molitva koju si ti, dragi Mario, uzeo za geslo svoje mlade mise, pa tako i tvoga svećeničkog života. Ti moliš zajedno sa učenicima na putu u Emaus i sa svima nama ovdje. Ostani s nama, gospodine. To je vapaj tvoga srca, da onaj koga ljubiš, jer te on prvi uzljubio, ostane uvijek uzata. Da ga nikada ne izgubiš, i to je vapaj tvoga srca da ga mogneš prepoznati kada ti dođe u susret. To je zato i strah od neprepoznavanja gospodina koji ti dolazi nekada na neočekivane načine, a kojeg je imao i sveti Augustin koji je govorio ovako: bojim se Boga kad prolazi, da mi prođe neopaženo i da ga pustim da pođe dalje. Neka ova molitva ostane uvijek u tebi. Neka ostane u tebi ova sveta strepnja od toga da pustiš Boga da kraj tebe prođe, a da ga ne opaziš. Rasti u toj svetoj čežnji za Božijom prisutnošću u tvome životu i životu onih kojima budeš poslan. Učenici na putu Emausu svojom molitvom ostani s nama, gospodine, pripremili svoje srce da prepoznaju Isusa u lomljenju kruha, to jest u svetoj Euharistiji. Neka i tvoja molitva, Mario, ostani s nama, gospodine, bude tvoja priprava za susret s gospodinom u svakoj svetoj misi. Neka ova molitva postane vidljiva u ljubavi s kojom spremaš svako euharistijsko slavlje, u ljubavi koja misli na svaki detalj, jer ljubav misli na detalje. Da onaj koga ljubiš osjeti kako mu se raduješ i kako ga čezneš. Jedan je stari biskup suznih očiju zaklinjao upravo zaređene mladomisnike: budite prema njemu pažljivi, budite prema njemu pažljivi. Mislio je naravno na euharistijskog Isusa. Zato neka ti svaka sveta misa ne bude odslavljena, odrađena,
nego proslavljena. Tako ćeš uistinu moći i sebi i drugima pomoći upoznati još više Gospodina koji svom dušom čezne da bude s nama. Neka sveta misa bude uvijek u tvom životu susret tvoje čežnje, Mario, i čežnje onih koji su tebi povjereni za Bogom i Božje čežnje za tobom i za svakim čovjekom. I ne boj se, Gospodin te neće zaobići. Evanđelje kaže o uskrsnom danas, a on kao da htjede dalje, kao da htjede dalje. Važna je ova riječ kao, jer Gospodin je u stvari htio ostati s dvojicom učenika, ali isto tako je htio da mu pokažu svoju čežnju za njim. Zato Gospodin želi ostati i s tobom i neće ostati ravnodušan na tvoju čežnju za njim. Danas je spomen bezgriješnog srca Marina. Zato na kraju ove propovjedi želim ti, dragi Mario, da uistinu mogneš biti učenik i učitelj ljubavi Isusa Krista po njezinom bezgriješnom srcu. Počeo sam sa svetim Ivanom Pavlom II, pa s njim želim i završiti. U njegovim riječima kojima on objašnjava svoje geslo Totus Tuus, sav tvoju, Mario, objašnjeno je što znači ljubiti druge po uzoru na Mariju. Ove riječi neka budu i sadržaj tvoga života, neka budu tvoja molitva, dragi Mario. Evo riječi svetoga pape. Shvatio sam da će svećeničko zvanje toliko ljudi staviti na moj put, da će mi Bog na poseban način povjeriti svakoga od njih, da će i povjeriti. Upravo se tada pojavila velika potreba za mojim predanjem Mariji, koje se izražava riječima totus tuus. To nije toliko tvrdnja koliko molitva, da bi moj pogled, moj sluh, moj um bio čist, da bi sve moglo služiti otkrivanju ljepote koju Bog daje ljudima. Amen. Braćo i sestre, ispovjedimo svoju vjeru kako su nam je predali sveti oci. Vjerujem u jednoga Boga. Pomolimo se, draga braćo i sestre, Gospodinu, vječnom i velikom svećeniku, da milosnim darovima obdari svoju crkvu, njezine svećenike i mene, najmlađeg i najnedostojnijeg slugu svoga.
uputimo mu svoje molitve i prošnje pjevajući. Svojom milošću, Gospodine, vrati papu našega Franju, biskupa Milana, sve svećenike, redovnike i redovnice, koji su ponizno krenuli za tobom, našim Gospodinom, molimo te. Blagoslovi, Gospodine, mladomisnika našega Don Marija, budi uz njega u trenucima radosti i žalosti, u njegovim nadanjima i iskušenjima. Vodi ga svojim duhom da iz duboke ljubavi prema tebi i ljudima mogne uvijek hrabro slijediti tebe, našeg spasitelja. Molimo te. Budi, Gospodine, našim obiteljima, da istinskim darivanjem mogu biti kolijevke novih svećeničkih, redovničkih i obiteljskih zvanja. Molimo te. Blagoslovi naše mlade, da svojim životom svjedoče ljepotu prijateljstva s tobom. Molimo te. Budi ti, Gospodine, u središtu našeg djelovanja, da tvoj mir trajno boravi u srcima našim. Molimo te. Svemogući vječni Bože, primi dobrostivo naše molitve koje smo ti uputili. Ostani s nama na našem putu, da te što dostojnije slijedimo i tako drugima pomognemo doći do tebe. Po Kristu, Gospodinu našem. Prašna i vode, spremne za posvećenje na euharistijskoj gozbi. Pod prilikama kruha Isus dolazi na oltar i u sveto hranište. Dolazi među nas, hrani naše duše i duše čitavoga svijeta. Prinosimo vino koje će postati krv koja se prolila za naše spasenje. Hvala ti, Isuse, što si nas otkupio svojom predragocjenom krvju. Prinosimo i vodu koja nas u krštenju čisti i pere od istočnog grijeha i čini nas djecom Božjom. Prinosimo kalež u kojem se miješa vino i voda, simbol božanskoga i ljudskoga i postaje presveta krv za život vječni. Thank you.
Bogu Otcu svemogućemu. Svrni svoj pogled, Gospodine, na molitve i prinose što ih tvoji vjernici donose, o spomendanu blažene Marije, Bogorodice, daj da tebi omile, a nama izmole tvoje smilovanje, po Kristu Gospodinu našem.
uistinu sveci gospodine izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv gospodina našega Isusa Hrista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude, na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Spomeni se i naše braće i sestara koji uslušu nadvrska sluča i svi koji preminu žutom smilovanju privedi ih svijetu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zamenimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zarušnikom, s blaženim apostolima, sa svima svetima, sa svetim Nikolom i blaženim Serafinom, koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Hristu, Tvome Sinu. O Hristu, Is Hristo, miru, o Hristu, tebi Bogu, Osu, svemogućemu, božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti.
molimo, Gospodine, od svih zala, daj dobrostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Hrista. Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji, bio vas da s vama. Pružite mir jedni drugima. Thank you.
Gospodine, slaveći majku Tvoga Sina, postali smo pričesnici vječnog otkupljenja. Molimo Te, daj nam i dičiti se puninom Tvoje milosti i osjećati neprestanko raspasenja. O Hristu Gospodinu našem. Mislik osvetiti bezvešnom srcu Marije. Presveta Djevice Mario, Majko i Kraljice moja, Tvome bezgrešnom srcu posvećujem i predajem čitavo svoje biće, svoje misli, riječi i djela, svoj duh, dušu i tijelo i svoje svećeništvo. Raspolaži sa mnom i sa svime što mi pripada, sada i u vječnosti, na hvalu i slavu Presvetoga Trojstva, na posvećenje crkve i spasenje svega svijeta. Bezgrešna moja Majko, pomozi mi živjeti dostojno moga krsnog posvećenja, da neopozivo pripadam Tvome Otkupitelju. Daj da poput Tebe slušam poticaje Duha Svetoga. Neka se u meni i po meni uvijek i u svemu vrši volja Božja. Amen. Zbilja velika nam djela učini Gospodin, opet smo radosni. Evo danas slavimo veliki Boži dar kojega je naš Don Mario primio, dar svećaništva. Taj dar pokazuje plodnost ove župne zajednice koja je nakon nekoliko desetljeća od Boga isprosila novog svećenika. Ovo je ujedno i prvo katoličko zvanje s ovih prostor nakon 5 stoljeća. Dugo smo čekali i molili, ali danas vidimo da je vrijedilo i da Bog ne ostaje ravnodušan na naše molitve. Ovo je dar svećeništva, zato je dar kako Don Mariju i njegovoj obitelji, tako i cijeloj ovoj zajednici. Napominjem da uz Don Marija naša župa je dala i 6 časnih sestara. Naša župna zajednica dvije puno veće zajednice Janjevaca, Hrvata, Katolika, koji uvijek ističu kako ih je upravo njihov katolički identitet i pripadnost crkvi sačuvala u njihovom Janjevu, kao i na svim drugim mjestima gdje danas žive. Tako Don Mario i sve časne sestre iz naše župe pripadaju velikom broju duhovnih zvanja kojima je Bog obdario Janjevce, a među njima su i 2 biskupa. Vjerujemo da će Don Mario dolazak do oltara Hristova ohrabriti one koji osjećaju Gospodinov poziv da se hrabro odazovu i da ostvare Božju volju sa svojim životom. Don Mario reče nedavno, evo tamo nakon rijeđenja, da je potrebno ta zvanja samo malo pogurati, kako on kaže. Siguran sam da ova mlada misa može biti snažan vjetar u leđa onima među vama, među našim mladima i djecom našom koji osjećaju Gospodinov poziv. Za sada među nama imamo jednoga bogoslova, našeg anđela. Zato bi najljepši plod ove mlade mise bio taj da se još koji mladić javi da osjeća Gospodinov poziv. Ja vjerujem čvrsto da će i biti. Želim se od srca zahvaliti svima vama koji ste na bilo koji način sudjelovali u pripravi ovoga slavlja. Netko je sudjelovao manje, netko je sudjelovao više. No ono što je važno je da svatko je pomogao onoliko koliko je mogao sa srcem. Sjetimo se udovice iz Evanđele koja je dala malo Gospodinu, ali to malo bilo je sve što je imala jer je dala sa srcem. Zahvaljujem svim svećenicima, bogoslovima, sjemeništarcima, časnim sestrama i ministrantima koji su sudjelovali u ovom slavlju.
Hvala svima vam, hvala našim neumornim častim sestrama Blaženki i Editi, našem Don Josipu, svim dragim župljanima, svim našim pjevačima, zborovima, zboru mladih, starih, djece, imali smo hoćete. Organizacijskom odboru za mladu misu, odbornicima, prijateljima, donatorima, načelniku i općini i svima koji su povezani sa nama, koji su nam pomogli. Dragi naš Don Mario, evo dok se s tobom radujemo, obećavamo ti da ćemo ostati uz tebe svojom molitvom i podrškom na tvome svećeničkom putu. A ja sam siguran, iako nije s nama, da je duhom sa nama naš župnik Don Nikola, koji 100% moli za te, ko što je molio za duhovna zvanja. Ja vjerujem da je on nazvaća svojom duhovnom prisutnošću i mislom slavu. A ti dan, naš Don Mario, dragi, ostani vjeran Gospodin u tvom pozivu i neka te na tom putu prati zagovor naše Gospe, svetog Nikoli i blaženoga Serafina. Postao si svećenik, a od sada budi uvijek sve više svet svećenik. Sada dajem ništa. Braće i sestre, sveta misa ili euharistija, što i sama riječ znači, najveća je zahvala koju možemo Bogu prinijeti. I doista moje najveće hvala ide trojedinom Bogu koji mi je dao život, koji mi je dao poziv da ga na poseban način slijedim u svome životu. Hvala Majci Mariji, čije ime ponosno nosi. Ona mi je zajedno s mnogim svecima isprosila puno milosti i darova kod Boga. A najveći ostaje svećenički poziv. Molim Gospodina da veličinu i ljepotu ovog dara iz dana u dan sve više otkrivam, darujući sebe i sve svoje sposobnosti onima kojima sam poslan. Moje drugo hvala ide mojim roditeljima. Hvala ti, Oče, hvala ti, Majko. Hvala vam što ste od Boga prihvatili i darovali mi život. Hvala vam što ste mi od malih nogu usadili vjeru i ljubav prema Bogu, blaženoj Djevici Mariji i ljubav prema ljudima koji me okružuju. Hvala vam što ste mi od početka bili potpora na ovome putu. Hrabrili ste me i bodrili kada je to bilo potrebno. Ne mogu zaboraviti riječi koje nam je rekao Don Ivan, župnik, kad sam trebao poći u Malo Sjemenište. On sada ide svojim putem za Kristom, ali njegovo mjesto u ovoj kući neće ostati prazno. I doista je tako. Dragi Oče i Majko, ja sam radostan pošao za Kristom i ne znam kamo će ga odvesti. Ono što znam jest da na moje mjesto u našoj obitelji dolazi On sam. Hvala i vama, sestre Francika, Đustijana i Antonija i brate Josipe. Bez vas ne bih mogao doći do oltara Gospodinova. Zajedno smo dijelili radosti i tuge, očekivanja i razočaranja. I upravo to zajedno pomoglo nam je doći do Krista koji nas nikada ne napušta. Hvala vam što ste bili i što ćete mi i dalje biti potpora na mome svećeničkom putu. Svoju zahvalu upućujem i vama, rodbino, drage bake, dragi striče i strino, tete, ujko i svi rođaci i rođakinje. Svatko od vas mi je na svoj način pomogao, bilo duhovno, molitvo, bilo materijalno.
Za sve vam od srca hvala. Veliko hvala ide tebi, dragi župniče Don Ivane. Kad sam osjetio poziv, ti si bio prvi svećenik kojemu sam to rekao. Moram priznati da sam se malo i bojao što će i kako sve to izgledati. No ti si mi, klimnuši glavom i nasmijaši se, na svoj poznat način sve rekao. S Bogom će sigurno biti dobro. Hvala ti što si me kao župnik uvijek pratio svojom molitvom, pomagao i materijalno kada je to bilo potrebno. Jednako tako, duboko sam zahvalan tebi, Don Josipe Dučkiću, i vama, časne sestre Blaženka i Edita. Vaša prisutnost u ovoj zajednici, i siguran sam da će se svi složiti, nezamjenjiva je. Isto kao i župnik, i vi imate posebno mjesto zahvale u mome životu. A u ovom trenutku misli mi idu i prema pokojnom župniku, monsignoru Nikoli Dučkiću, kojemu sam duboko zahvalan za sve njegove poticaje, preporuke i pomoći. Jednom sam mu prilikom rekao da bih volio, ako Bog da, da zajedno proslavimo prvu mladu misu u našoj župi. Na što je on rekao, ja bih to volio i bio bih jako radostan, ali nisam siguran koliko će me još zdravlje poslužiti. Dragi Don Nikola, mi smo misu proslavili, a tvoja radost u krilu očevu sigurno je sada još potpunija. Dragi propovjedniče Donante, dragi prijatelju, veliko ti hvala na današnjoj propovjedi. Od srca sam zahvalan Gospodinu i na daru našeg prijateljstva. Hvala ti na potpori da hrabro koračam za Hristom kao njegov svećenik. Svoju zahvalnost upućujem i mojim dragim odgojiteljima, profesorima, od osnovne i srednje škole pa do fakulteta. Nabrojiti sve bilo bi ipak malo previše. Ali kao predstavnika mogu izdvojiti Donantu Dražinu, koji mi je bio odgojitelj, kolega, a sada i subrat u svećeništvu. Svima od srca hvala. Hvala svim svećenicima, a na poseban način moji subraći u Zadarskom prezbiteriju, koji su mi na bilo koji način pomogli da dođem do oltara Gospodinova. Hvala svim redovnicama, bogoslovima, kolegama iz sjemeništa i bogoslovije. Na posljedku, hvala svima vama, dragi župljani. Često znam reći kako nisam pao s neba kao bogoslov, to jest kao svećenik. Već sam se rodio ovdje, u ovome narodu, koji je od Dubrovnika pa preko Janjeva opet bacio sidro u Hrvatsko more. U ovom mjestu, u ovoj župi, raslo je moje zvanje. Svi ste mi tomu pomogli i vjerujem i nadam se da ćete i dalje to činiti, moleći ne samo za mene, nego i za nova duhovna zvanja. Hvala svima, a ima vas stvarno puno koji ste sudjelovali u organizaciji ovog slavlja. Hvala odboru za organizaciju, hvala svima koji ste ispekli kolače ili dali svoj doprinos na neki drugi način. Na poseban način hvala zboru Svete Cecilije i zboru mladih, koji su neumorno radili i vježbali kako bi ova svećanost poprimila još svećaniji karakter. Hvala osnovnoj školi Kistanje koja je ustupila svoje prostore za drugi dio ovog slavlja. Dragi prijatelji, svećenički poziv neizreciv je dar koji sam primio od Gospodina. Ali taj dar nije dar samo meni, nego i svima nama, darovan iz čiste ljubavi očeve radi našega spasenja. Kada netko dobije neki dar, zahvalan je na tome,
i ujedno se trudi sačuvati ga. Stoga vas na kraju sve potičem da molite Gospodina da mi dadne ustrajnosti na ovome putu i isto tako da onima koji žele ili su krenuli ovim putem, Gospodin ohrabri svoju milošću da ga odvažno slijede. Hvala svima još jednom i neka vas u svemu prati Božji blagoslov, ad multo sanos, za mnogo godine. Svodu nebeskom i na svijetu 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 i na sv
Gospodin s vama. Pomolimo se. Bože, čije milosrđu nema mjere i čije dobrote je beskrajno blago, premilostivom veličanstvu Tvom zahvaljujemo na udjeljenim darovima i molimo Vas da Tvoju blagost ne ostavi oni kojima na njihove molbe daje što prose, već ih pripravi na buduću nagradu po Kristu Gospodinu našem. Don Mladena i Don Antonija, da nam zajedno s našim nadomisnikom Marijom udijele svoj nadomisnički blagoslov. Crkve, kako bi to Nikola rekao, na čašci razgovora i pića, onda molim uzvanike da se upute na ovaj drugi dio našeg slavlja u osnovnu školu Istana.